Mjesto iznenađenja, stadion u Savu. Već pri dolasku na tribine bilo je jasno kako će iznenađenje biti vezano u svijet nogometa i svjetsko prvenstvo, a tada oduševljenje. Naime, djeci se obratio Mato Mandžukić, otac svjetski poznatog nogometaša Bayerna koji je iskoristio prigodu i djecu upoznao s prvim nogometnim pokretima koje je Mario pretrčao upravo u Slavonskom Brodu. Ma fino, ja volim s djecom raditi, mene je milina kad vidim djeci. Ja sam Biljan. Ona je govorila sa mnom, ja sam rekao da se priključim, volim raditi, malo da ubijem tako i vrijeme, a pogotovo s djecom je milina raditi. Djeca najviše vole i poštuju i sve i ono što kaže, a pogotovo sina. Osnovnoškolci su impresionirali Marijovog oca poznavanjem sinove karijere, a oni najuspješniji bili su nagrađeni od strane turističke zajednice grada Slavonskog Broda. Njihove riječi sve govore. Konjeve. Kak se ratuje tam i bili smo neki, ne znam, ovako je lutke da su onako stezali se ono. Jako smo bili iznenađeni i ja sam ostao bez daha. Što ti si dojmila posebno? Pa kad je došao od Mandžukića tata. To je najposebnije. Doznao nešto o njegovom životu? Jesam. Dobio si sliku? Da. Možemo pokazati? Evo, ovako ćemo ići prema kameri. Si sretan? Mhm. A, bilo je prekrasno i kad smo se vozili do ovdje isto svašta smo lijepog vidjeli i, i taj kviz je bio super. Nadam se da ćemo ponoviti. Turistička zajednica grada Slavonskog Broda tako je u suradnji sa Astralis Travelom organizirano ugostila 80-ak malih Belišćana koji su obišli grad i upoznali se s poviješću, kulturom, tradicijom, ali i duhom modernističkog ugođaja. Turistička zajednica nastoji u kontinuitetu uvoditi nove turističke sadržaje u turističku ponudu. Tako evo i danas se po prvi puta nalazimo na jednom novom lokalitetu kojeg ćemo u buduće promovirati, a to je nogometni stadion, tereni nogometnog stadiona Marsonija, gdje je svoju karijeru započeo Mario Mandžukić. Tako da u dogovoru s njegovim ocem, evo mi smo uveli u naše programe i susrete učenika osnovnih škola, ali ćemo prakticirati susrete sa odraslima oca Marija Mandžukića, koji naravno ovisno o uzrastu grupe onda priča jednu priču, jel tako, o Mariju koji je započeo svoju karijeru na ovim terenima. Slavonski Brod ima dugu sportsku tradiciju, samim time otvaraju se nove edukativno-turističke mogućnosti i paket aranžmani koji bi u tom smislu bili zanimljivi gostima, posebno onim najmlađim.